za kraj idemo do Crikvenice gdje je u tijeku glazbeno-scenska predstava Bitka za Vukovar, kako smo obranili grad i Hrvatsku. A djelić atmosferec predstave donosi nam Iva Pavletić. Iva, o kakvoj je predstavi riječ? Evo, pozdrav iz Crikvenice, nalazimo se u osnovnoj školi Zvonka Cara. Evo, moram malo tiše govoriti da ne bi remetila tijek predstave. Naime, radi se o braniteljskoj predstavi, prvoj takve vrste u Hrvatskoj. U čemu je riječ, reći će nam gospodin Damir Markuš, inače vukovarski branitelj. Dobra večer, evo vjerujem da su emocije velike kad prisustvujete ovako jednoj predstavi. Da, tako je. Ovo je 97. braniteljsko-scenska predstava koju smo izveli u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Švicarska, Njemačka, Austrija. Nastavljamo dalje, evo idemo u Australiju, diljem svijeta i hvala svima koji nam pomože u organizaciji ove braniteljsko-scenske predstave koje predstavljamo dvije knjige Damira Plavžića, Ne plaći moj dobri anđele, i moje knjige HOS obrani Vukovara i Bogdanovaca. Evo, moram vas pitati, vi ste vukovarski branitelj danas. Koja bi vaša poruka bila mladim ljudima? Ova predstava uglavnom je namijenjena za mlade ljude, dakle da vide kako se odvijalo to u Domovinskom ratu, da se to ne zaborave, da se ne zaborave svi poginuli hrvatski branitelji i kako je to teško bilo u Domovinskom ratu, a i da imaju iz čega crpiti snagu da budu ponosni na našu lijepu hrvatsku domovinu. Puno vam hvala, evo i puno uspjeha vam želim. Naravno, nije slučajnost da smo se mi večeras našli upravo u Crikveničkoj osnovnoj školi. Naime, učenici ove škole često se uključuju u programe obilježavanja sjećanja na Vukovar. S nama je Irena. Irena, dobra večer. Evo, učenici su i večeras uključeni u ovu predstavu. Tako je. Osnovna škola Zvonka Cara poznata je po tome što svake godine obilježava obljetnicu pada Vukovara prigodnim programom, pa su se učenici i ovdje uključili. A nije čudo, Crikvenica je inače poznata po tome što je pružila u vrijeme rata utočište i drugi dom brojnim prognanicima iz Vukovara i okolnih područja. Moramo reći da su se odazvala mnoga kulturno-umjetnička društva s ovog područja. Da, ne radi se samo o kulturno-umjetničkim društvima s područja grada Crikvenice, kojih je mnogo, već su nam došli u goste i Kud Sloga s Hreljina i kulturno-umjetničko društvo Ilija Dorčić iz Novog Vinodolskog, koji će prikazati novljansku kolo i novljanske običaje. Znači, to je u stvari jedan spoj našeg izričaja i sjećanja na Vukovar. Tako je. To je možda najljepši način na koji se pokazuje simbioza Slavonije i Primorja i svega onoga što smo mi proživljavali zajedno sa Slavonijom, iako nismo bili u njihovim cipalama tada. Osim brojnih branitelja koje je naš kraj dao, mi se na ovaj način, ovim malim sjećanjem, pokušavamo svake godine odužiti Vukovaru za svoju žrtvu. Evo, hvala vam na ovoj priči. Važno je sjećati se, ali još važnije je promicati kulturu mira i dijaloga i naravno graditi bolju budućnost za našu djecu. Evo, s ovim riječima nade, Elvira, vraćamo ti se u studiju. Pozdravljamo svih iz Crikvenice. Iva, hvala tebi i tvojim sugovornicima.